Pozdrav ljudi, dobrodošli još jedan novi video. Evo danas imamo jedan posebni video koji ćemo napraviti za jednu uživateljicu. Kontaktirao me u biti jedan mladi par koji ima prijateljicu, moja velika obožiteljica mojih videa i koja prati u biti svaki moj video koji ga postavim. U biti danas ima jedan lijepi dan, rođendan. Pa evo, Matija, sretan rođendan. Poslali evo jedan mail koji biti meni jako mi je interesantan. Ovako, piše u mailu: u prošle godine si uspjela ostvariti puno svojih ciljeva. Dječka, voditi se za čovjeka s apartmanima i roditi dijete. Nadamo se da ćeš i ove godine roditi još jedno dijete kao što si uvijek htjela. Pa evo, da ja isto pošljem jednu lijepu čestitku, evo, sretan rođendan, evo, sve najbolje ti želim, puno zdravlja želim, sreće, pa evo da se u biti stvore one najljepše želje koje si u biti uvijek htjela i željela i da se uvijek, da život bude uvijek sretan. Evo, hvala što ste gledali i vidimo se u nekom novom videu. Ćao!